Danas je na Kili potpisan sporazum o prenamjeni dječjeg vrtića na lokaciji POS-ovih stanova u Splitu. Mi smo danas pred potpisivanjem jednog sporazuma u okviru kojeg će se izgraditi nekoliko ambulanti, apoteka i prostor za prostorije mjesnog odbora, odnosno kotara. Imali smo ranije dva radna sastanka, evo, htjeli smo doći s primarnom zdravstvenom zaštitom što bliže našim sugrađanima, jer ovo područje istoka Splita, Kile Mejaša, znači nema primarne zdravstvene zaštite. I evo, ovim znači činom kupujemo negdje oko 530 kvadrata prostora ovdje u ovom kompleksu gdje ćemo znači smjestiti nekoliko ordinacija iz primarne zdravstvene zaštite. Sa Kilom jedan svoja vrata otvara 162 stana. Prenamjena prostora koji su potrebni za izgradnju zdravstvene stanice, ljekarne i prostorija gradskog kotara će biti nešto manje od 700 kvadrata, a cijena će biti maksimalno do 1110 eura po kvadratu. Uz radove na izgradnji nekoliko sisačkih parkirališta te žetnice do Starog grada, gradi se i rotor kod Sisačke gimnazije. Sve naravno sa ciljem ne samo da se osigura bolja protočnost prometa, nego da se i riješi nedostatak prometnih pravaca izgradnjom koji će nastati izgradnjom pješačke zone i zapravo uspori promet, jer ovdje su na nekoliko metara blizine i srednja škola, dakle gimnazija i vrtić. Investiciju je prepoznalo i Ministarstvo unutarnjih poslova, pa je gotovo polovina sredstava od ukupnih 509.000 kuna osigurana kroz zajedničko sufinanciranje. Po završetku radova Starčevićeva će, ističe gradonačelnica, postati dvosmjerna, čemu će se prilagoditi postojeće parkiralište. Radi se i na drugom kraju Siska u ulici Ognjena Price. Radimo tri odvojka, jedan je dužine 90, drugi 80, treći 40 metara. Već se radi na prvom dijelu Vinogradske, a na gradskoj pješačkoj zoni radovi bi trebali početi polovinom lipnja. U radni posjet Zadarskoj županiji danas je došao ministar poduzetništva i obrta Darko Horvat. Na jednosatnom sastanku razgovaralo se o razvoju i poticaju poduzetništva u Zadarskoj regiji. I nadam se da će ministar uspješno prezentirati sve one programe za naše poduzetnike s kojima imamo sada sastanak i nadam se da će naši poduzetnici biti zadovoljni sa tim što će čuti od ministra i da će im to biti od koristi u budućem razdoblju. Mi smo unatrag desetak dana otvorili jednu kreditnu liniju u Hrvatskoj agenciji za malo gospodarstvo po kamatnoj stopi od 1,09%. Dakle, zajmovi i mikrokrediti do ukupno vrijednosti od 130.000 kuna, upravo ciljano na obrtnike i mikrotrgovačka društva, a evo, kroz nepunih mjesec dana siguran sam dobit ćemo još jedan zajam u iznosu od 25 milijuna eura. Resorni ministar svoj posjet Zadarskoj županiji završio je obilaskom poslovne zone Poličnik. Europski projekt Hrvatskog saveza slijepih Učinite prvi korak, kojim se na tržište rada želi uključiti 20 radno sposobnih nezaposlenih slijepih osoba, provodi se u 7 županija. U Bjelovarsko-bilogorskoj, koja je inače među prioritetnim županijama ovog projekta, pokušava se zaposliti 3 osobe. Jačali smo njihove radne kompetencije i konkurentnost na tržištu rada, a s druge strane, evo, nakon toga naše aktivnosti su usmjerene upravo na poslodavce. Želimo biti zapravo pokretači inicijativa i spojiti, znači, naše potencijalne zaposlenike, slijepe nezaposlene, i poslodavce koji mogu biti također korisnici mjera aktivne politike zapošljavanja i poticaja za zapošljavanje osoba s invaliditetom. Projekt koji Europska unija sufinancira s gotovo 137.000 eura ima nekoliko ciljeva, a jedan od njih je da barem 7 od ukupno 20 radno sposobnih nezaposlenih slijepih osoba pronađe posao. Imotski je nedavno dobio 100. kuću za odmor, pa su iz Gradske turističke zajednice odlučili organizirati okrugli stol na temu ruralnog turizma. Mislim da je sada pravo vrijeme povezati smještajne kapacitete, dakle turiste koji dolaze te objekte, sa svim drugim ponuđačima iz zdrave hrane, vinarima, vodičima, nekih pustolovnih izleta i tako. I sad to ima smisla. Dok bi bilo 5, 6, 10 iznajmljivača, toliko to nije bilo nužno, ali mislim da sada već možemo govoriti o zaista jednoj nužnosti povezivanja destinacije. Prošlu turističku sezonu cijela Dalmatinska Zagora imala je rast od 20%, a najveći rast imala je Imotska krajina. Uzroke vidimo i u dobrom marketingu i u povećanju svjesnosti među ljudima u Imotskoj krajini, a naravno prometna povezanost je tu bila ključna. Od 11. lipnja turistička zajednica Imotski ponudit će jednom tjedno besplatno turističko vođenje Imotskim za sve goste i to će trajati sve do rujna.
Kako bi ovogodišnja proslava Dana grada Zagreba građanima ostala u trajnom sjećanju, organiziran je do sada najbogatiji kulturni, sportski i zabavni program. Razmišljali smo na način da doista proslavu Dana grada, kako to i dostoji, raspršimo po cijelom gradu, tako da evo od Jaruna, Bundeka, Parka Maksimira, Gornjeg grada, na svim prostorima će se nešto dešavati. Uvertira u četverodnevna događanja Maraton je lađa na Jarunu, organiziran po prvi puta. Jedan je, kao što je već spomenuto, utrka lađara na Jarunskom jezeru. Naime, sa udrugom neretvanskih lađara ćemo 28.5. imati pravu utrku i ovom prilikom pozivam sve naše goste, a pogotovo naše sugrađane. Između brojnih događanja važno je istaknuti konjički mimohod, interaktivnu noćnu turu pod nazivom Tajne Griča, bijeli balet ispred zgrade Hrvatskog narodnog kazališta. Nedavno otkriveni segment rimske nekropole iz prvog stoljeća jedinstveno je nalazište pronađeno na području Trogira, grada bogate povijesne i kulturne baštine. Priča je počela prošli petak 13. kad me zapravo prijatelj nazvao i rekao da su na njegovoj obiteljskoj kući, da se širi parking i da su naišli na kamene urne. Ja sam izašla na teren i eto, uočila znači da se radi zapravo o groblju. Riječ je o zemljištu koje se nalazi u ulici Put Dragulina, sa sjeverozapadne strane ulice koja prati trasu glavne rimske komunikacije, gdje su radnici prilikom radova na parceli obitelji Bilić naišli na grobove. I to 4 kamene urne i nekoliko kamenih ploča, poklopnica grobova. O bogatstvu kulturne i povijesne baštine grada Trogira, stvorene pod utjecajem starih Grka, Rimljana i Mlečana, i danas svjedoče mnogi vidljivi arheološki lokaliteti iz različitih povijesnih razdoblja. A ovo najnovije, vjerujemo, nije i posljednje. Dječji vrtić Kutina uspješno je obnovio status ekovrtića kojeg ima od 2010. godine. Ovaj put postali su ponosni vlasnici brončanog statusa ekovrtića, kojeg su dobili zahvaljujući svim aktivnostima koje provode u sklopu svog programa. Radi se znači o odgoju i obrazovanju za održivi razvoj, koji obuhvaća i kvalitetu življenja, motorički razvoj, prehranu djece, čistoću i brigu o okolišu, kulturnu baštinu, brigu o potrošnji energije, o kvaliteti vode, o važnosti vode za život čovjeka, znači o svim tim područjima u principu koji su važni za ekologiju i za održivi razvoj. U Kutini nije samo taj vrtić koji ima status ekoustanove. Tu su i škole, pa su čelnici grada iznimno ponosni na sudjelovanje gradskih odgojno-obrazovnih ustanova u takvom ekoprojektu. Sutra će na kopnu biti djelomice sunčano, uz više oblaka moguća je kratkotrajna kiša ili lokalni pljuskovi. Na sjevernom Jadranu djelomice do pretežno sunčano uz povremeno na oblačenje. Na južnom Jadranu bit će uglavnom sunčano i vedro. Vjetar će na kopnu biti slab do umjeren sjeverozapadni i jugozapadni, u Dalmaciji povremeno jak sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka na kopnu bit će između 8 i 13 stupnjeva Celzijevih, na Jadranu od 11 do 16 stupnjeva Celzijevih. Najviša dnevna temperatura na kopnu bit će između 20 i 25, a na Jadranu će se kretati između 20 i 23 stupnjeva Celzijevih.